Hvala lijepa na dobrodošlici i doista je prekrasno biti ovdje. Ne znam da li vi kažete isto kao i mi da svakog gosta 3 dana dosta. Jer to me ima istina, ja bih volio više ostati, ali evo sutra već vraćamo se natrag. Bilo nam je stvarno jako lijepo i ponovno ću ponoviti. Doista ima istine da nema Splita do Splita ili nema grada do Splita. Prekrasno je bilo ovdje. Jučer sa suprugom smo šetali po rivi, to je za njoj bio veliki događaj. A i meni je bilo jako lijepo. Drago mi je da sam s vama bio, da smo evo mogli razmišljati o tom pojmu, o tom deficitu, nažalost vrlo često spominjanoj riječi u medijima, u ljudima, među ljudima. Najčešće se govori o deficitu novaca, no mi smo govorili o jednom puno ozbiljnijem deficitu, a to je prvi puta ili naša prva tema je bila deficit mira. I govorili smo o društvenom, govorili smo o obiteljskom i o osobnom nemiru, odnosno deficitu mira. I vidjeli da je samo u Bogu mir. Vidjeli smo, zaključili smo naše prvo predavanje da Bog ima apsolutni monopol nad mirom. I David je to shvatio, sumirao, kaže samo je u Bogu mir, samo je u njemu spasenje. Dakle, spasenje, Bog, mir, tu se nalazi odgovor kako prijeći iz deficita u suficit, kako doista imati mir koji nadilazi svaki razum i koji nadilazi svaku okolnost. Naša druga tema bila je veliki deficit radosti. Bili smo govorili u uvodu da svijet to pokušava riješiti na razno različite načine, don't worry, be happy, ili onaj drugi spot happy. Ljudi pokušavaju na neki način izaći iz tog očitog velikog deficita radosti. Mi smo bili spomenuli 3 glavna lopova radosti danas i 3 velika pokazatelja da sa našom dušom može biti nešto nije u redu i da sa našim društvom nešto ozbiljno nije u redu. Dakle, kad kažem naše društvo, ne mislim samo na Hrvatsku, mislim na cijelu Europsku uniju. Koja su to 3 lopova? To je strah. Dakle, strah je kapilarno prisutan u današnjem društvu i današnjem čovjeku. To je briga, pretjerana briga, stres. U narodu se to kaže stres. I to je krivnja. Krivnja. To su 3 lopova radosti kod čovjeka. Strah, briga, krivnja. I to su 3 pokazatelja, sociološka pokazatelja, da s našim društvom ozbiljno nešto nije u redu. Gdje je rješenje? Gdje je rješenje za deficit radosti? Sjećamo se, rješenje je u Bogu koji je suveren. Kako se riješiti mnogih raznovrsnih strahova od prošlosti, budućnosti, vječnosti, od ljudi, od svega i svačega? Danas se ljudi boje svega i svačega. Zašto? Jer se ne boje Boga. Strah Gospodin je jedini lijek za strah ljudski. Taj fobos Božji je strah koji oslobađa. Svi drugi strahovi zarobljavaju čovjeka. Dakle, rješenje za strah je Bog koji je suveren Bog. Koji kontrolira male ljude, velike ljude, sve ljude, male događaje, velike događaje, sve događaje. Mi kažemo u teologiji, Bog je suveren ili ga nema. On je suveren i nema slučajnosti. I onda kada smo blizu njega, kada vjerujemo, kada se predajemo u ruke suverenog Boga, kojega ništa ne može iznenaditi, mi se jednostavno oslobađamo svih strahova. Druga prepreka, odnosno drugi lopov, bila je briga. Koje je rješenje za brigu, za tjeskobu? Zdravstvena svjetska organizacija kaže da vrlo brzo u budućnosti tjeskoba, depresija, bit će bolest broj 1 u razvijenom svijetu. Ne više kardiovaskularne problemi, ne više mozak, nego stres, briga. Kako se riješiti brige? Na koji način? Ja sam uvjeren da Bog govori kroz brigu danas, kroz stres ljudima. Dakle, rješenje za brigu je Bog koji je dobar. Koji je dobar, uvijek dobar, stalno dobar, nepromjenjivo dobar. To je konstanta. Konstanta. I rješenje za krivnju je Bog koji oprašta. Danas je mnogo toga napeto u ljudima i među ljudima. I zato kaže Gospodin, otpusti nam grijehe naše. Tu treba otpustiti. Tu je puno toga napeto. Pa onda dolazimo u područje pneopsihosomatike, mnogih bolesti danas. Ljudi su napeti, odnosi su napeti, sve je nešto napeto. Treba otpustiti. Kako? Rješenje je u Bogu koji oprašta.
središte, sjećamo se Evanđelja, je oproštenje. Bez obzira što smo mi nekome učinili ili što je nama netko učinio, nema drugog izlaza nego oproštenje. Oprošteno i tražiti oproštenje. Dakle, evo, vrlo kratko, to su bile naše dvije teme. Deficit mira i deficit radosti. I večeras ćemo zaključiti naš serijal i naša tema je, kako vidite na ekranu, veliki deficit ljubavi. Ogromni deficit ljubavi. Kada čitate ili slušate o ljubavi pjesme, bilo da su pjevane, bilo da su pisane, ja volim slušati ove lokalne radije jer imam nekakve emisije po tim lokalnim radiopostajama i onda kad god imam vremena slušam malo da osjetim gdje ljudi jesu. I onda kada slušate ili čitate pjesme o ljubavi, onda vidite da je ljubav nešto što je prošlo, što je ostavilo tragove, što je ostavilo rane ili je nešto pred nama nedohvatljivo daleko, nerealno. Kada čitate o ljubavi, bilo u književnosti, bilo da slušate pjesme o ljubavi, onda dolazite do zaključka kao da velika, velika većina tih pjesnika, tih autora pita zajedno sa Akijem, a gdje je ljubav? A gdje je ljubav? Pojavu deficita ljubavi, pored mnogih i raznovrsnih autora, opjevao je Oliver, vaš, vrlo dobar. U poznatim stihovima, za mrvu ljubavi nismo svi rođeni. Za mrvu ljubavi nismo svi rođeni. Kod trećeg poroda imao sam, evo, priliku, imao sam privilegiju biti sa svojom suprugom i moram priznati da rođenje našeg trećeg djeteta nisam doživio nimalo romantično. Liječnik i primalja bili su doista profesionalni, bili su topli, bili su dragi ljudi, osobno ih poznajemo. Trudili su se maksimalno. Supruga i ja stvarno smo željeli to naše treće dijete i jedva smo čekali da dođe na ovaj i ovakav svijet. I iako je kod kuće sve bilo spremno, sobica, novi krevetić, nova odjeća sa autićima, sa leptirićima, nova nosiljka, sve je bilo tu, topla soba. Ipak, kad se naš Adam rodio, on je došao na svijet sa plačom, sa grčem. I sve je bilo puno bola i krvi. Zašto? Zašto se mi očigledno, ovo ne treba argumentirati, rađamo, dolazimo na ovaj svijet u grču? To je trauma, to je prva trauma. Mi se rađamo sa traumom. Zašto dolazimo na svijet, u ovaj svijet, sa enormnim deficitom ljubavi? Čemu ta bol? Zašto? Gdje je problem? Odmah čim dolazimo na svijet, mi dolazimo sa manjkom ljubavi. I to je naša prva točka večeras. Kralj David bio je svjestan činjenice. Pod jedan, da se rađamo sa deficitom ljubavi. U pokajničkom psalmu, 51. psalmu, David je zapisao jedan vrlo značajan, vrlo važan teološki tekst bez kojega ne možete razumjeti niti sebe, niti svijet oko sebe. Znate što kaže jedna pjesma? Da me barem neko pitao da li bi se rodio. To je legalno pitanje. To je legalno pitanje. Ali došli smo na svijet. I teško je razumjeti sebe i ovaj svijet. Što se događa? Zašto mi se događa što mi se događa? Bez psalma 51. Gdje David kaže ovako, kaže, u grijehu sam začet. Vidite, tu unutra odmah na početku je problem. U grijehu sam začet, u grijehu me rodi majka moja. David je detektirao u jednoj fazi svojega života kada je imao puno problema. On je išao dublje, on je išao dalje analizirati zašto mi se događa što mi se događa. Onda je došao do toga da je problem u DNK kodu. Kaže, u grijehu sam začet, u grijehu me rodi majka moja. I zbog toga većina, iako većina normalnih ljudi, normalnih roditelja, želi dijete, raduje se tom djetetu. Evidentno je da u samom rođenju, u samom dolasku u ovaj svijet, na ovaj svijet, mi bilježimo nevjerojatno veliki deficit ljubavi. To je tako. Nakon toga, pazite, u djetinjstvo po dva, naša druga točka, mi rastamo i mi odrastamo sa manjkom ljubavi. Cijelo djetinjstvo, netko manje, netko više. Prije nekog vremena UNICEF je postavio po cijeloj Hrvatskoj velike jumbo plakate.
I na tom velikom jumbo plakatu bila su djeca, a ispod je pisalo: ljubav ima mnoga pitanja. Ljubav ima mnoga pitanja. Znate, naša djeca se pitaju više nego ikada: a gdje je ljubav? Ljubav ima mnoga pitanja. U Novome Zavjetu nalazimo jedan glavni stih. Mi smo nedavno imali jedno predavanje o 48 sati odgoju djece. Kršćanski odgoj djece, biblijski odgoj djece. I možemo ga onako generalno sumirati u jedan jedini stih Novog Zavjeta, koji kaže ovako. Zapisan je u Efežanima 6.1, Kološanima 3.21. Kaže: očevi, ne ogorčujte djece svoje. Time ćemo se sad malo baviti. Očevi, ne ogorčujte djece svoje da ne postanu malodušna. Malodušna. Djecu se može i djeca se najčešće ogorčuju premalom ljubavlju. Odnosno, ono što je naša tema, deficitom ljubavi. O premaloj ljubavi, odnosno o deficitu ljubavi, mi govorimo kada govorimo o verbalnom i fizičkom zlostavljanju. Pismo nas uči, riječ Božja nas uči da discipliniramo svoju djecu, ali nas ne uči da ih zlostavljamo. Discipliniranje mora biti u ljubavi i s ljubavlju. Nikad u efektu, ali to je u praksi ponekad teško. Mudri Salomon je zapisao ovako: ne podliježi dječjem plaću. Kakvi su to glumci. Ne podliježi dječjem plaću dok ima nade, ali ne idi za tim da ga ubiješ. Znate, to je ta ravnoteža, to je taj neefekt, to je taj razumski pristup discipliniranju. Vladimir Ilić Lenin kao dječak volio je odlaziti u crkvu. Redovno je odlazio sa svojim roditeljima na bogosluženje, oni su bili vjerni, bili su predani. U 15-16. godini, znate, kada se očeva volja, roditeljska volja zamjenjuje samovoljom. To danas kažu adolescencija, pubertet. To je normalno. Dakle, dijete odbija roditeljsku volju, dolazi samovolja i onda poslije ide moja volja. I kada se to dogodilo u njegovom životu sa 15-16 godina, on je rekao: ne želim više ići u crkvu. Odbio je to dalje činiti. Onda je njegov otac pozvao paroha u kuću i pitao ga je što da radi. A Vladimir je potajno slušao razgovor između paroha i njegovog oca sa druge sobe, prisluškivao je. Neki kažu to je početak KGB-a. I paroh je rekao tri riječi: batina, batina, batina. Ja vjerujem da je to početak leninizma, agresivnog ateizma i antiklerizma. Batina, batina, batina. Nedavno razgovaram sa jednim čovjekom koji je u mirovini već duže vrijeme. I njegov otac je umro već pred dosta vremena. On je mene jedan put rekao: Damire, ja se ga još uvijek bojim. Ja se ga još uvijek bojim. Batina, batina, batina. To je deficit ljubavi. To je zlostavljanje. Verbalno i fizičko zlostavljanje. O premaloj ljubavi nadalje govorimo kada govorimo o omalovažavanju, obesrabrivanju i o konstantno prevelikoj kritičnosti prilikom odgoja. Osobe koje su odrasle u pisanoj nesigurno, negativno, kritičnoj atmosferi, kritičnoj atmosferi, gotovo se ne mogu riješiti nevjerojatnog poriva dokazivanja, te stalnog ogovaranja i kritiziranja drugih. To je dio našeg mentaliteta na ovim prostorima. Znate, dijete koje je raslo u jednom takvom negativnom, nesigurnom okruženju, on se najčešće pretvara u gosta kritičara. Nekad imate radio emisije Gost kritičar i onda pozovu nekog čovjeka i onda se on sve kritizira. Isto tako, kada govorimo o postavljanju i određivanju životnih ciljeva za svoju djecu, mi govorimo o deficitu ljubavi ili premaloj ljubavi. Nažalost, nije rijetko da mnogi roditelji pokušavaju ostvariti svoje neostvarene ciljeve kroz svoju djecu. I to je veliki, veliki deficit ljubavi. Nikola Tesla je od najranijeg djetinjstva volio tehniku, volio eksperimentirati i želio je studirati tehničke znanosti. A njegov otac je bio paroh pravoslavne crkve i normalno on je htio da Tesla studira što? Teologiju. Jer to je kraljica znanosti.
On je želio da on bude teolog, da bude svećenik. I nije ga puštao na tehničke znanosti. I Nikola je toliko želio studirati tehničke znanosti da se razbolio od tog sukoba između onoga što je on htio i što su njegovi roditelji, poglavito njegov otac, htio. Da se obolio od sušice i bio je na samrti. I kada je Nikola bio na samrti, došao mu je njegov otac. I onda ga je Nikola pitao: tata, kaže, ako ja preživim, da li ćeš mi dozvoliti da studiram tehničke znanosti? I naravno, tata mu je dozvolio. Nikola Tesla, dao nam je struju, dao nam je svjetlo. Svjetlo sa istoka. Prekrasno jučer na večer, kada smo se vraćali, Split by night. Osvjetljen Split. Nikola Tesla. Ali da je njegov otac ustraje onome što on misli da je put za njega, ko zna kako bi se povijest odvila. Naša djeca imaju svoju priču. Imaju svoje DNK. Oni imaju svoju priču. To je deficit ljubavi. Znam jednog čovjeka, znate, koji je cijeli svoj život htio biti konobar. Ne znam zašto, ali on je cijeli svoj život od malih nogu i uvijek govore, on želi biti konobar. A njegov tata je diplomirani inženjer strojarstva i kaže, to je to, sine, što ti moraš biti. I on ga je toliko forsirao da je čovjek završio strojarstvo u roku. Sve u roku. I kada je završio strojarstvo, znate, otvorio je kafić i u kafiću je stavio svoju diplomu. Zadovoljio sebe i oca. Ja mislim da to nije bilo potrebno. Toliko računjana, toliko ispita, toliko učenja, toliko noći, toliko kava, da bi na kraju rekao, dobar dan, izvolite, sjednite, što ćete pobiti. Čovjek to voli. Čovjek to voli. Nadalje, mi govorimo o premaloj ljubavi u odgoju, u djetinjstvu. Onda kada govorimo o zanemarivanju i odbacivanju svoje djece. Ima roditelje koji jednostavno ostave svoju djecu, pokupe se i odu. Wow. Imate roditelje koji ne znaju ni gdje su djeca, ni što rade, ni s kim se druže, ni kada su došli doma. Imate roditelje koji nemaju pojma u koju školu im djeca ide. Salomon, mudri kralj, sin Davidov, daje stih koji govori upravo o zanemarivanju svoje djece. Izreke 12.10, pročitat ću za nas. Kaže, pravednik pazi i na život svoga živinčeta. On te pravi gazda, on brine kak je konj, kak je telić, kako su koke, kako su guske. Kaže, pravedan čovjek brine o životu svoga živinčeta, a kamoli ne o svom djetetu. To je deficit ljubavi. Kada roditelj ne zna ni gdje je, ni s kim je, ni kako je, ni dokle je, ni u kojoj školi, ni koliko je prošao, nažalost toga danas ima previše. Ponekad imate, roditelji se pokupe i ostave svoju djecu. To je veliki deficit ljubavi. To su veliki ožiljci. Dakle, o premaloj ljubavi u djetinjstvu govorimo kada govorimo o verbalnom i fizičkom zlostavljanju, o umalovažavanju, o besrabrivanju, kritiziranju, određivanju, zanemarivanju i kada govorimo o favoriziranju jednog djeteta. Nažalost, i toga ima jako puno. Favoriziranje jednog djeteta, ako ima više djece, uvijek dovodi do malodušnosti druge djece. Dovodi do malodušnosti kod druge djece. Očigledan primjer nalazimo u Starome zavjetu, to je primjer Ezava i Jakova. Kaže, Izaku je Ezav bio draži jer je volio divljač. On je bio lovac. A Rebeka je više voljela Jakova, on se po kuhinji motao stalno. Znate, oni su podijelili narode. To vam je ono što vam se danas događa, zapad i istok. Odgoj je podijelio narode. Mi danas imamo problem globalni koji je počeo ovdje. Favoriziranje djeteta. Ja sam rastao sa svojim susjedima, ista generacija smo. Jedan je bio Ljubomir, a drugi je bio Davor. A mama se zvala Mica. I nikad to neću zaboraviti, uvijek koristim taj primjer. I kad smo se mi igrali, znate kako je to nekad bilo, mi se nismo igrali tako. Mi smo plazili po drveću, svaki mjesec je neko bio na hitnoj. Ili je slomio ruku, ili smo igrali graničare, ili smo igrali nogomet, ili smo igrali partizane i Njemce, niko nije htio biti Njemac. I onda smo uvijek ostali predugo, ostali smo duže. Ne? I onda mama počinje njih zvati na ručak i počinje ovako. Ljubomir, hodi jesti ručak. On ništa, naravno, mi igramo, bilo je 1-1. Opet mama Ljubomir,
dođi, dođi jesti. Ljubek, dođi jesti. I ti Davor. Razumijete? I danas vi vidite, oni su ženjeni, oni imaju djecu i vi vidite posljedice toga. Posljedice toga. Ja sam promijenio imena zbog njihovih osobnosti. Način na koji se djeca ogorčavaju i postaju malodušna. Grčka riječ za malodušnost doslovno prevedena, rekla bi, bez srca obeshrabrena. Ponekad nesposobna za život. To su vam danas muškarci koji su nezreli, koji su neodgovorni. Koji se boje izazova, koji se boje života. To su isto takve žene. To je ta malodušnost. Bez srca. Obeshrabrena. Puni strahova. Sve počinje tu negdje. I dakle, to se događa onda kada govorimo o premaloj ljubavi. Ali isto tako mi govorimo o deficitu ljubavi kada govorimo o prevelikoj ljubavi, naravno ljubavi pod navodnim znacima. O čemu je tu riječ? Mi možemo govoriti o prevelikoj ljubavi pod navodnim znacima kada govorimo o neosnovanim hvalospjevima svojoj djeci. Kada govorimo o pretjeranom ohrabrivanju. Znate kad slušate roditelje? Pa kaže, moje najbolje. Kaže, moje najljepši, a nije. Vi vidite da nije, ne? Ali on je najljepši. I moje najpametnije, jedva tri. Ali mami je on najbolji. Znate, teško je biti realan prema svojoj djeci. Mi u pastoralnoj službi, znate, učili su nas na fakultetu da su dvije nagazne mine u crkvi. To je novac i djeca. To ne pehaj. Jer tu bude bum. Znate, tu je jako važno pokušati biti realan. Imate realnu sliku. Ako teško imate realnu sliku o svojoj djeci, pitajte nekoga s kojim ste si dobri. Znam da nema takvih puno. Ali možda ima kako pitati, reci mi što ti misliš. Je on najljepši? Je on najbolji? Jer ako vi pretjerano hvalite, ohrabrujete, to je deficit ljubavi. To nije realnost. To nije realno. Takva djeca obično se pretvaraju u samodostatne, ponosne, samopravedne, ohole i često puta hladne ljude. Kad prođu pored vas, ko da je prošao sjever? Ko da je sjever prošao? To je ta pozitivna tjelesnost kod ljudi koja se teško slama. Teško slama. Isto tako, ili možemo reći, nije dobro kada se djeca neosnovano i konstantno kritiziraju, ali nije ni dobro kada se neosnovano i pretjerano hvale. Nadalje, o ogorčivanju svoje djece govorimo kada govorimo o pretjeranoj brizi za svoju djecu. Onda kada djecu odgajamo pod staklenim zvonom. To je ta prevelika ljubav. Pretjerana sloboda nije dobra, ali premala sloboda također nije dobra. Djeca moraju imati određenu slobodu u svakom smislu u određenoj dobi. Što mi činimo? Što ja danas vidim da je problem u Hrvatskoj? Znate, kad je djeca malo, pusti ga. Znaš, on vidite ga, mali je neodgojen. Mali nema granice. Pusti ga. Pusti ga. Ona kaže, on pusti ga, onda kaže tata pusti ga, jer svi smo umorni. I onda znate, kada se roditeljska volja zamjenjuje sa samovoljom, kad dođe pubertet, e onda bi ga tiskali, onda ne može. E onda je prekasno. I kaže Njemac, bolje je da dijete plaće nego tata, jer kad tata plaće, onda je prekasno. Dakle, kako dijete raste, tako mu mora rasti što? I sloboda i odgovornost, ne kontra. Pusti ga. To je odgoj, to je odgoj danas, pusti ga. I ona dođe 14, 15, 16, to je ona mala curica. To je onaj mali dečko. Što se događa? Gotovo je. Do 3 godine, maksimalno, do 7 nešto, do 12 još malo kasnije, to je čovjek. Gotova priča. Gotova priča. Dakle, čovjeku mora sloboda rasti kako i on raste. Sa slobodom uvijek ide i odgovornost. I odgovornost. Pored neosnovanog ohrabrivanja i staklenog zvona, djeca postaju malodušna zbog pretjeranog opraštanja. Znate, mama uvijek oprašta. Moja zlata još uvijek meni sve oprosti. Ponekad to nije dobro. Gledajte što kaže Salomon, ja sada ovdje ulazim u sukob sa modernom pedagogijom. Činim to namjerno. Tko štedi šibu, mrzi sina svoga. Ja nisam za batina, batina i batina. Ali kaže Božja riječ, tko štedi
Šibu mrzi svoga sina. Mrzi svoga sina. Kaže, a tko ga ljubi? Na vrijeme ga opominje. Na vrijeme ga opominje. Uvijek razgovor, uvijek razumijevanje, uvijek ljubav. Ali, hej, postoje granice. Postoje granice. Sve više je kraljeva. Kraljeva je. To su kraljevi mali. I kraljice. Djecu možemo učiniti malodušnom ili bez srca. Onda kada se dijete pretjerano ohrabruje, hvali, kada se o njemu pretjerano brine, kada se pretjerano prašta i kada se pretjerano daje, mi živimo u dijelu najrazvijenog dijela svijeta. Često puta mi Hrvati to nismo svjesni. Ali mi živimo u najrazvijenom dijelu svijeta. Nama je svima predobro. I problem u odgoju onda može biti kada djeci dajemo previše. Kada im dajemo previše. Ne znam da li ste čuli termin, ne znam da li toga ima u Splitu, gore kod nas ima na sjeveru, razmaženo dijete. Da ne kažem onaj drugi termin, razmaženo derište. Nedavno slušam jednog dobrog sociologa Njemca i pitali su njega što vas frustrira danas u Njemačkoj, kaže razmažena generacija. To je opasno. Prije nekog vremena, znate, studenti u Zagrebu bunili su se što je cijena kompletnog ručka porasla na 7 kuna i nešto. I onda su oni prosvjedovali i u znak toga jeli su samo kolač. 7 kuna i nešto s desertom ručak. Pogledajte radnika u škveru. Što si on nosi? Nešto što je ostalo. Ili si kupi sendvič od Parizera ili Tirolke. Što mi radimo? Što mi radimo? To je potpuno krivo. To je potpuno krivo. Mudri Salomon, čovjek koji je mudrost primio osobno od Boga, u odgoju je zapisao, dobro je da čovjek nosi jaram u svojoj mladosti. Zar nije tako? Dobro je da čovjek u svojoj mladosti nosi jaram. Što to znači? Da mu je teško. Da mu je teško. Da mu nije jednostavno. I ako možete, ako imate, hvala Bogu, nemojte im dati prelako. Razgovaram sa jednim čovjekom, on je veliki donator. Veliki donator. Dao je nedavno 1 milijun eura za jedan naš projekt veliki. Pričam ja s njim i pozove na nas u svoju tvornicu. U Njemačkoj idemo ja i jedan drugi čovjek poslovni. I mi dolazimo kod njega i njegov sin, znate, na porti te tvornice sjedi. Vani Golf četvorka. Stari neki Golf. Ja dojdem to, gledam i normalno onda on nazove, dođu po nas, idemo mi gore kod direktora i poslije idemo na večeru. Ja ga pitam, čuj, pa mislim kod nas, ako neko ima mali kafić, već čerka vozi Mercedes. Kafić ne veći nego ovo. Već se tu nema, može se, ima se sve. Kak to? Ne, kaže, ne. Pa kaže, ja volim svoje dijete. Ja volim svoje dijete, veli. Najgore ako djetetu date samo novac. Kaže, on će početi tu, sa porte. Pa u hali, da razumije radnika, da cijeni radnika, da zna procijeniti radnika. Kaže, ja ću mu dati samo školovanje i stari auto. Znate, kad je vlasnik DM-a sve prodao i dao humanitarne svrhe, djeci je ostavio minimalno. I ljudi su ga novinari, znate, on, svijet to ne razumije. Svijet je u drugom filmu, on je zaveden. Kaže, gospodine, pa zašto? Kaže, pa ja volim svoju djecu. Pa ja volim svoju djecu. Dakle, govorimo o deficitu ljubavi kada govorimo o pretjeranom davanju. Mobitel za 2-3 tisuće kuna. Dar je to dobro? Znate, to su ta pitanja. Ok, da ne budemo predugo na ovoj drugoj točci. Dakle, naši djedovi trudili su se maksimalno da bi odgajali naše roditelje. Naši roditelji su se trudili maksimalno da bi odgajali nas. Ja vjerujem da se mi trudimo maksimalno kako bi odgajali našu djecu, ali kroz cijelu tu povijest koju sam sada spomenuo, mi bilježimo što? Veliki deficit ljubavi. Mi nismo savršeni roditelji. Ja nisam savršen roditelj. Tu su rupe. Svako dijete ima u sebi veliki, veliki deficit ljubavi. Ljubavi koji nismo primali, ali ljubav koju nismo dali. Koju nismo dali. Dakle, ljubav ima mnoga pitanja kroz djetinjstvo. Ljubav ima mnoga pitanja. Dakle, manjak ljubavi prisutan je pod 1. U rođenju, 2. Odrastanju, 3.
u stvaralačkim godinama, najjačim godinama. Neretko nakon deficita ljubavi u rođenju i djetinjstvu osoba traži što? Ljubav svog života. Čovjek onda traži ljubav svog života. Najčešće to krene sa puno kemije i biologije i na kraju završava gdje? U matematici. Sad nije tako. Najčešće priča klasika. Sve započinje sa kemijom, sa puno biologije. Na kraju vam je brak čista matematika. Zašto? A gdje je ljubav? Zašto prestaje vrijeme ljubavi, kaže Aki? To narod pjeva kroz njega. Zašto narod voli tu pjesmu? Ne pjeva to Aki, to narod pjeva. To mnogi pjeva i zato to ide. Zato to ide. Isus koji je poznavao Samarijanku skroz na skroz. Skroz na skroz. On ju je ciljano pitao, kaže, gdje ti je muž? Znate, ja volim Isusa. On ide u sridu, rekli bi Sinjani. On je pitao Nikodema, koji je bio teolog, mora se na novo roditi. Jer ovaj je mislio da tu sve zna. I onda mu je Isus pitanjem dokazao da on nema pojma. Ono bogataša, što je njemu rekao? Kaže, prodaj sve slijedima. A Samarijanko, znate, on je poznao i pita je pravo pitanje. Zašto? Evangelizacija je provokacija. Znate, nema oslobođenja bez istina. Istina prvo pogađa, a onda oslobađa. Evangelizacija je provokacija. I crkva mora više provocirati. Naravno, u ljubavi, poniznosti. Ali bez provokacije nema evangelizacije. Isus to zna i kaže, gdje ti je muž? A ona je iskrena, kaže, nemam ga. Mislim, ona je djelomično iskrena, uvijek vam je to tako. Pa kaže, nemaš, kaže, dobro si odgovorila, imala si ih pet, a ovaj s kojim danas živiš, nije ti muž, to ti je partner. Te Isus je direktan. Jer voli. Jer želi osloboditi. Dakle, zašto prolazi vrijeme ljubavi? Ljudi se pitaju, je li on bio greška? Je li ona pogrešan izbor? A gdje je ljubav? Jučer smo spomenuli da se sklapa sve manje i manje brakova zbog opravdanog straha, zbog statistika i realnosti i da se gotovo svaki treći brak u Hrvatskoj raspada uz mnogo, mnogo boli. Dakle, više je ponovno nego očigledno da se sve više ljudi ne snalazi u bračnim vodama kada ima toliko brodoloma. U stvaralačkim godinama mi stvaramo i mi nemamo previše vremena za najbliže, za suprugu. Za supruga. Znate, novac je ponekad preskup. Ponekad slušate ekonomiste, kaže, koja je cijena novca na tržištu? Znate, novac je preskup danas, govoreno duhovno. On ne vrijedi toliko. I mi toliko trčujemo za novcem da mi nemamo vremena za one koje nam je najdraža. Za onoga koji nam je najdraži. I onda plaćamo cijenu, onda vidimo koliko je novac skup na tržištu. Jednostavno je preskup. I najčešće je prekasno. Nemamo vremena za svoju djecu. I onda je prekasno. Najgore ako djeci dajemo samo novac. Dakle, i u stvaralačkim godinama, najjačim godinama. Mi se trudimo jako, ali kroz cijelu svoju stvaralačku dob, što bilježimo i jedni, i drugi, i treći? Deficit ljubavi. Ima jedna nova pjesma, vrti se za malo nježnosti. Kaže, sve bi dao. Znate, sve imate. Sve na gumbe. I onda čujete, narod pjeva za malo nježnosti, sve bi dao. Čovjek je na kraju svemu tome sam. I siromašan. Isto tako, nakon što bilježimo deficit ljubavi u samom rođenju, to je očigledna slika, da nekaj ne štima. U djetinjstvu, u stvaralačkim dobu, ali i za kraj, mi bilježimo veliki deficit ljubavi u zrelim godinama. Netko je dobro usporedio cijeli ljudski život sa jednim bogatim ručkom. Mi smo danas jedan takav imali, hvala lijepa. Dobar ručak... A, dobro, tamo da ima gledati. Hvala lijepa, Dijana. Dobar ručak, tako je bilo i kod nas, počinje sa malim aperitivom. Nakon toga ide predjelo, pa ide glavno jelo i na kraju što ide? Desert. Znate, starost ima vrijednost, starost je mudrost. Znači, narod kaže, mladost, ludost, starost, žalost. Ne mora tako biti. Mladost, radost, starost, mudrost. To je ispravno.
taj desert je prekrasan. Ja imam jednu strašnu poruku, 7 prednosti starosti nad mladosti, jednom drugom prilikom. 7 prednosti starosti nad mladosti. Znate, kad imate znanje, imate novaca, imate slobodnog vremena, prošli ste kroz život, to je najbolja škola, ovo mi je škola, to je najbolja škola. Život je škola. I kad gledate mlade, kak su bedasti. Ali ne brate pomoć. Ne brate pomoć. Ali ipak, iako ponovno taj zreli dio našega života ima svoje prednosti, ali u zrelim godinama ljudi osjećaju veliki, veliki deficit ljubavi. Jučer smo govorili o statistici samoubojstva. Najviše samoubojstava u Hrvatskoj zadnjih 20 godina čini populacija starija od 65 godina. Ne može više. Ne ide. Premalo ljubavi. Premalo ljubavi. Djeca su u stvaralačkim godinama, oni trče, svako ima 2 mobitela. Unuci su na fakultetu, ostajemo sami i pomalo zaboravljeni. I pitamo se, a gdje je ljubav? A gdje je ljubav nestala? Mudri Salomon bio je svjestan da na kraju života dolazi vrijeme koje nije najbolje vrijeme s druge strane. Čitam za nas Propovjednik 12. poglavlje 1. stih. I sjećaj se svog stvoritelja, memento creatori. Sjećaj se svog stvoritelja prije. Tu je ključna riječ prije. Prije, sjećaj se svoga stvoritelja u svojoj mladosti prije nego dođu zli dani. I prispiju godine kada ćeš reći ne mile mi se. Ne mile mi se. Zašto prolazi vrijeme ljubavi? Zašto od rođenja najranijeg djetinjstva u stvaralačkim godinama i u zrelim godinama pitamo gdje je ljubav? Zašto od koljevke do groba mi bilježimo veliki deficit ljubavi? Evo odgovora prema kraju. Prije 1970 godina, hodajući ovom zemljom, to je činjenica, to je fakt, to je povijest, Isus Krist je dao jasan odgovor na ovo pitanje i na ova pitanja. A zapisao ga je apostol Ivan u svom evanđelju, 3. poglavlju, 16. stihu, koji kaže ovako, može sljedeći slajd, da Bog je tako ljubio svijet. Tu je odgovor. Da Bog je tako ljubio svijet. Da je dao svog jedinorođenog sina. Da ne pogine ni jedan koji u njega vjeruje. Nego da ima život vječni. U ovom stihu, poznatom kršćanskom stihu, poznatom, najpoznatijem biblijskom stihu, ja bih bio slobodan reći, Isus na neki način kompresira, zipa evanđelje u jednu jedinu rečenicu. I veli da je Bog ljubio svijet. Kakav je to svijet? Da me barem neko pitao da li bi se rodio. Zašto dolazimo trauma poroda? Zašto dolazimo na svijet s traumom? Odmah. Znate kak je, ja sam se splašio tog malog djeteta kad su mi ga dali. Ja sam da će to preživjeti. Žena se mučila, doktor je tiskao, ja sam tiskao, svi smo tiskali. Tiskajte, tiskajte, tiskajte. Ja sam doktora, ja bom se zrušio. Što je ovo? Zašto? Kakav je to svijet? Znate, ja sam se prije obraćenja, prije susrete s Kristom pitao to pitanje. Da li me barem neko pitao da li bi se rodio? Znate, bez Krista, ja bih rekao ne hvala. Ne hvala. Zašto na kraju nas provode, znate, nakon što ja ispropovjedam, pjeva se najčešće pjesma tak malo dobrega v životu tu se najde. Deficit, deficit, deficit. Za malo nježnosti na kraju. Sve ću dati. Kakav je to svijet? To je svijet pun i prepun ljudi s velikim deficitom ljubavi koji nisu primili, ali moram reći do kraja. I kojeg nisu dali. Koju nisu dali. Samo sažaljenje neće nas nigdje odvesti. Mi možda jesmo žrtva, ali sa malo ž. Ja idem sada govoriti prema kraju o žrtvi sa veliko ž. Sa veliko ž. Dakle, mi živimo u svijetu koji je prepun krcat ljudi koji nisu primili, ali koji nisu ni dali ljubav. Koje nisu dali ljubav. Koliki je to minus, deficit, deficere, sjećamo se iz uvoda. Mi možemo samo zamisliti, mi to ne možemo razumjeti. Mi to ne možemo izračunati. Koliki je to minus na našem računu? Kada čujemo prvu i najveću Božju zapovijed.
Što Bog traži od čovjeka? Koja je njegova zapovjed za naš život? Kaže ovako Isus, ljubi gospodina Boga. Ljubi. Ljubi gospodina Boga svim srcem svojim, svom dušom svojim, svom snagom svojim, a bližnjega kao samoga sebe. To je normativ za moj i tvoj život. Bog Biblija od svakog čovjeka, od mene i tebe traži da cijeli svoj život, svaki dan, 24 sata na dan proživiš ljubeći Boga svim srcem, svom dušom, svom snagom, a bližnjega kao samoga sebe. Koliki je to deficit u mom životu? Ljubav je kamenje. Ljubav je kamenje. Ne može se izračunati koliki je to deficit. I vidite, sada tek razumijemo ovaj stih da Bog je toliko ljubio svijet. To je taj križ, to je ta ljubav raspeta. Bog zna koji je to deficit. Bog zna koja smo mi ekipa. Koja smo mi ekipa. Bog je toliko ljubio ovaj i ovakav svijet koji je pun mržnje. Da je dao sam sebe, najmilije što je imao, svog ljubljenog sina. Da pokaže što je ljubav. Ljubav nije emocija primarno. Ljubav nije riječ, ljubav nije pjesma, ljubav je žrtva. Brak bez križa, brak bez žrtve, nema nade. Ljubav je žrtva, ljubav nije imenica, ljubav je glagol. To je glagol. Dati se. Dati se, znaš, dati se. Tu je odgovor. Kada pokušamo shvatiti koliko je naš deficit ljubavi veliki, koji nismo primili, da, ali koji nismo dali, tada razumijemo koliko je veliki naš grijeh i koliko je to problem u Božjim očima, ne u ljudskim, u Božjim očima. Grijeh je veliki problem. Tada počinjemo razumijevati ono što nadilazi spoznaju, a to je ljubav Božja. Ljubav Božja, kaže apostol Pavel, ona je previsoka, ona je preduboka, ona je preširoka, ona nadilazi spoznaj. Zašto? Jer toliko je veliki deficit ljubavi. Bog je tako, toliko ljubi ovaj svijet. Koliko ljudi ima svoju priču? Bilo da ste psiholog, psihijatar, da li ste pastor, radite s ljudima, sociolog, socijalni radnik, onda vidite, ljudi imaju priču i najčešće je to žrtva s malo ž. I najčešće je to samo sažaljenje, ali tu rješenja nema. Tu rješenja nema. Dakle, pitanje je, a gdje je ljubav? Apostol Ivan daje odgovor, kaže, pogledajte križ. Pogledajte koliko ljubav nam je Otac iskazao. Znate, Bog je pokazao, dokazao na Golgoti, na križu, da je za čovjeka, ne protiv čovjeka, da je za čovječanstvo, ne protiv čovječanstva. Križ je dokaz Božje ljubavi. Mi možemo dokazati Božju ljubav. Bog nije rekao volim vas i mi bi njemu rekli i mi tebe volimo i mi se volimo i život je lijep. Ne, Bog je postao čovjekom, savršeno je proživio svoj život po onoj zapovjedi. I onda takav savršen, nevin je razapet radi naših grijeha. Da bi kriv postao nevin, nevin je bio razapet. To je evanđelje. On umjesto nas, ne samo da je uzeo svoje grijehe na nas, on je postao grijehom da bismo mi u njemu postali Božja pravednost. To je zamjena, to je ljubav. Ljubav ne traži svoje. Znate, ja sam pastor crkve, radim u pastoralu i ponekad dođe sestra ili brat iz crkve, kaže, nema ljubavi. Ja kažem, dodaj jedno M. Nemam ljubavi. Gledajte križ. Sve vam je rečeno. Ljubav ne traži svoje. Dajte se. Tu je život. Dajte se. Znate, mi živimo u svijetu. Gdje je postmodernizam? Religija ovog svijeta nije više kršćanstvo, nije rimokatolicizam, nije pravoslavlje, nego univerzalizam. A poruka je tolerancija. Tolerancija nije rješenje. Probajte zamislite da ja dođem svojoj ženi i kažem, draga, volim te plus minus 20%, nema večere. Ti si moja. Kraj priče. Gledajte, križ, tu nema tolerancije. Bog je sebe dao, predao život. Brutalnost na križu. To je ljubav. Ljubav je križ. Ljubav je davanje. Sebe je dao. Pogledajmo križ. Kršćani imaju dokaz Božje ljubavi. I sad će neko reći, ok,
Damir, lijepo ti to govoriš, pa što je lijepo slušati. Ali, ako je Bog stvarno tako ljubio svijet, takav svijet, da je dao svog jedinorođenog sina, zašto mi bilježimo deficit ljubavi u crkvi i izvan crkve, od koljevke do groba? Zašto prestaje vrijeme ljubavi? Odgovor je ponovno u ovome tekstu. Tu je sve sažeto. Kaže da Bog je tako ljubio svijet, da je dao svog jedinorođenog sina, da ne pogine ni jedan koji u njega vjeruje. Vjera. Bog jeste ljubav, to pjevamo. Ljubav nije nešto pored Boga. Ljubav nije nešto što Bog ima manje ili ima više. Kaže Božja riječ, Bog jeste ljubav. To je dio njega, to je dio njegove naravi. On se ne može odreći sam sebe. Bog ljubi zato jer je to dio njegove naravi. On je ljubav. Ali ta ljubav, vidite, taj protok ljubavi ne događa se automatski. Čovjek mora što? Vjerovati. Ne pravoslavnom vjerom, ne rimokatoličkom vjerom, ne Luterovom vjerom, ne Kalvinovom vjerom, ne baptističkom vjerom, ne anabaptističkom vjerom, osobnom vjerom srca. Biblija govori o osobnoj vjeri srca. Nedavno razgovaram s jednim katoličkim teologom, kaže, Damire, samo dajte to naglašavajte, naš narod to ne razumije. Nama nije najbitnije kamo će ljudi ići, nego da li imaju osobnu vjeru srca, živu vjeru živog Krista, koji su shvatili i prihvatili evanđelje, jer bez ljubavi nema ničega. Jer bez ljubavi nema ničega. Osobna vjera srca, ako ustima svojim priznaješ gospodina i srcem svojim vjeruješ da ga je Bog uskrisio od mrtvih, bit ćeš spašen, znači što je ljubav. I ponovno ću reći primjer jednog našega brata koji je bio zapovjednik HOS-a, koji je bio pun mržnje, kojemu su liječnici rekli ili nađite Boga ili ćete umreti. Znate što danas radi u crkvi? Zaljeva cvijeće, kosi travu, čuva našu djecu. Kako je to moguće? On je doživio ljubav na duhovnoj razini. On je doživio ljubav Božju na duhovnoj razini. Sve se posloži. Sve se posloži. Apostol Pavao je svačao. Znate, apostol Pavao, kada uđete u njegov karakter, kada uzmete njegovu genezu, on je bio čovjek nasilnik. Kakav je to čovjek bio koji je ženu i djece vezao u lance prije obraćenja? Tražio dozvolu od biskupa ono vrijeme da ide zlostavljati ljude. To je bila agresija utjelovljena. Puna agresija čovjek. Puna agresija. I on je shvaćao da čovjeku postoji eros. On je shvaćao da u čovjeku postoji Filadelfija ili bratska ljudska ljubav. Ali Pavo je shvaćao da agape ljubavi u čovjeku prirodno nema. I zato kaže apostol Pavao, ja sam u istinu najprije što? Primio što sam predao. Mi ne možemo davati ono što nemamo. Mi ne možemo nekoga voditi gdje nismo bili. Mi ne možemo nešto nuditi što nemamo. Pavao kaže, ja sam u istinu najprije što? Primio ono što sam predao. Da je Kristo suglasno pismima umro za naše grijehe. Da je pokopan i da je treći dan suglasno pismima uskrsnuo, to evanđelje. To je rješenje. Evanđelje je rješenje. Ja duboko vjerujem, evo s time ću zaključiti i pozvati ovaj naš serijal, da večeras Bog po svojoj riječi, po svome duhu, ponovno stvara jednu priliku. Znate, u životu, od začeća, kroz djetinjstvo, kroz stvaralačku dob i starost, Bog će vam stvarati prilike. Jedna prilika je večeras. Ja nisam slučajno ovdje. Vi niste slučajno ovdje. Bog stvara prilike i on zove čovjeka i želimo dati život, želimo dati ljubav, želimo dati spasenje. Ono što Bog želi večeras, što on nudi, želi da mu priznate svoj manjak ljubavi. On želi da mu priznate svoj grijeh. Zatražite od njega tu nadnaravnu ljubav. Koje sprema ne samo dati, nego davati. I davati, i davati, i davati, i tu nema kraja. I ja ću za kraj, evo ja sam pripremio jednu primjer molitvu, ništa posebno, kroz koju tu možemo izraziti. Ja ću je prvo pročitati da je čujete i onda naravno ako želite. Naravno, znate, Bog je džentlmen. Znate, za ljubav je potrebna
ono svjesno i dragovoljno da. Kad sam se ja zaljubio u svoju današnju suprugu, znate, ja sam se dugo pripremao da je zaprosim. Dugo. I onda sam se konačno odlučio, imali smo staru Škodu, ono 120 Deluxe. I stali smo na parkiralištu i to je bio taj trenutak. Znate, kad sam ja pitao Damira, hoćeš li se udati za mene? Znate, ti nekoliko sekundi meni je bila vječnost. I onda sam čuo dragovoljno i svjesno, da. Nema ljubavi na silu. Nema ljubavi na silu. Bog stvara prilike. Zašto? Ljubi čovjeka. To je dokazao, Kriš je dokaz da smo dotaknuti. Da nismo prepušteni sebi, da mu je stalo. Ja ću vam pročitati tu molitvu i onda ako želite, drugi puta možete u svom srcu na mjestu polagano i potiho ponavljati zajedno sa mnom. Kaže ta primjer molitva ovako: Bože, hvala ti što si mi govorio večeras po svojoj riječi. Hvala ti što me ljubiš. Hvala ti što si umro za moje grijehe na križu Golgote. Bože, molim te, oprosti mi moje grijehe, žao mi je, kajem se. Isuse, uđi u moj život, iscijeli me. Isuse, daj mi svoju ljubav. To je sve. I ako to kažete iskreno iz srca, Bog će djelovati. Obraćenja su vrlo rijetka događanja, ali se događaju. Zašto? Evanđelje još uvijek traje. Bog još uvijek ljubi i Bog još uvijek poziva. Možemo svi sagnuti glave da pogled ne luta. I ako želite na srcu, u srcu, na mjestu potiho, možete ponavljati za mnom. Bože, hvala ti što si mi govorio večeras po svojoj riječi. Hvala ti što me ljubiš. Hvala ti što si umro za moje grijehe na križu Golgote. Bože, molim te, oprosti mi moje grijehe, žao mi je, kajem se. Isuse, uđi u moj život, iscijeli me. Isuse, daj mi svoju ljubav. Amen. Hvala još jedan put na pozivu. Hvala vam na prekrasnom gostoprimstvu. I hvala vam što ste, evo, bili sa mnom ova tri dana. Stvarno sam uživao. Vraćamo se sutra i vjerujem da mogu ponijeti pozdrave sa juga Hrvatske na sjever. Da mogu odnijeti, možete mahnuti tako da ja imam dokaz. Dakle, ja to nosim sa sobom. Hvala lipa. Boži blagoslov.